U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Čin predanja. Moj Bože, vjerujem u Tvoju neizmjernu dobrotu, ne samo u dobrotu koju pokazuješ prema cijelome svijetu, nego i onu posebnu dobrotu koja se zaustavlja na tako bijednu stvoru kao što sam ja, te koja sve raspoređuje na moje najveće dobro. Gospodine, i onda kada ne vidim, i kada ništa ne razumijem što mi se događa, i kada ništa ne osjećam, vjerujem da je stanje u kojemu se nalazim, te sve što me snađe djelo Tvoje ljubavi prema meni. Sa svom svojom voljom radije prihvaćam i više volim to, nego bilo što drugo što bi mi bilo ugodnije, a ne bi dolazilo od Tebe. U Tvoje se ruke sasvim predajem, čini od mene sve što se Tebi svidi, a meni daje utjehu da se Tebi potpuno pokoravam. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.